u kinološke vode, ušao sam neđe 1980. godine. Početkom toga bio sam oko 8 godina predsjednik kinološkog društva Đakovo, a na inicijativu kinološkog društva i uzgajivača pasmine Hrvatski ovčar, 1992. u Đakovu smo osnovali matični klub Hrvatski ovčar, koji se počeo intenzivno baviti problematikom uzgoju i promičanju ove naše najstarije autohtone pasmine, znajući da je to u stvari pas našega podneblja. Od 1992. to je još poratno vrijeme, prvi puta smo predstavili ovu pasminu na svjetskoj izložbi u Bernu, u Švicarskoj, i to zahvaljujući organizatoru jednim malim mimohodom koji je bio izveden dva dana u trajanju po 20 minuta, kad je ova pasmina predstavljena u pravom svjetlu kako ona i zahtjeva. Osobno sam na toj izložbi osvojio dva svjetska šampionata, i to šampionata mladim sa pasom Čigom i sa ženkom Janjom, koja je postala svjetski šampion. Prvo smo 1994. bili u Bernu na svjetskoj izložbi, zatim smo sljedeće godine 1995. bili u Briselu, a i kasnije smo samostalno opet organizirali masu izlažaka, pogotovo vani, gdje sam bio nosioc organizatora, mogu naglasiti da su moji psi iz moga uzgoja, iako možda nisu bili u mojem vlasništvu, sve te godine osvajali svjetske šampionate. Za promidžbu smo napravili jedan mali četveroprek sa kojim smo sudjelovali na đakovačkim vezovima, tako da smo sve ove godine, znači od osnutka do današnjeg dana, bili učesnici na đakovačkim vezovima u svečanom mimohodu, gdje smo postigli zapažene rezultate, odnosno uočili su u našu pasminu i svi oni koji do sada nisu puno znali u njoj. Što se tiče uzgoja, osobno sam uzgojio preko 80 legala ove pasmine, znači preko 400 štenaca koji su rašireni diljem Lijepe naše, ali i van njenih granica, znači u susjednim državama cijele Europe, ali i u dalekoj Kanadi i Japanu. Za svoj rad o uzgoju odlikovan sam više puta od Hrvatskog kinološkog saveza i od udruga kod kojih smo učestvovali, pa to su sve uglavnom nagrade u obliku povelja, medalja, bokala, ali najvrednije mi je dobivanje zlatne značke Hrvatskog kinološkog saveza i priznanje grada Đakova za uzgoj u ovoj pasmini. Za svoj rad pokušao sam napraviti nešto što do sada nije napravito, tako da sam 2015. uz organizaciju Đakovačkih vezova napisao knjigu Hrvatski ovčar, hrvatsko kinološko blago, koja je uz Đakovačke vezove promovirana u sklopu programa istih u Đakovu i objavljena je na 220 stranica zahvaljujući sredstvima koje smo dobili od grada Đakova i zaklada Hrvatski ovčar, tako da je izašla. Knjiga je vrijedna jer ju je oko 90 brojeva otkupila Ministarstvo znanosti i športa i dostavilo je svim gradskim čitaonicama diljem Hrvatske, gdje se može i dan danas naći. Posljednje što je najvrijednije što mogu spominati je učešće na svjetskoj izložbi koja je bila ove godine u Leipzigu, gdje smo sa našim psima iz našeg uzgoja osvojili dva svjetska šampiona, znači ženka šampion svjetski i mlada ženka koja je mladi svjetski šampion, ujedno je najljepši pas suprotnog spola, tako da nam je to i dokaz našeg 25-godišnjeg rada i brige za ovu pasminu. Šta još reći o ovoj pasmini? Mogu reći samo da sam ponosan što sam se prihvatio
i zadatka da ju zadržim, da ju uzgajam i da mislim da zahvaljujući meni svi oni koji ostanu poslije mene da će imati mogućnost i priliku da se koriste tom pasminom i da s njom uživaju, da ona uz to što je do sada bila samo kućni ljubimac, čuvar seoskih dvorišta, za rad u športu, bit će i terapeutski pas i sve ono što se od životinja toga tipa može očekivati.